Pozdrav svima. Tijekom proteklih dana često sam se zapitao kako je moguće da sam zagrizao za slučaj Ane Bučević. No čini se da me je moje fakultetsko izučavanje psihologije, kažem fakultetsko ne da si dam na značaju, nego da istaknem da ono nije bilo stihijsko i sporadično. Dakle, čini se da me ono učinilo osjetljivim na ovakva i slična pitanja. No najprije, nemam ništa protiv Ane osobno. Ovdje govorim isključivo o njenom radu i djelu. Za Anu sam saznao tek nedavno, na jednom YouTube kanalu koji se bavi zdravom hranom, gdje autorica kaže kako sluša Anu i kako je saznala, odnosno shvatila, da mi sami kreiramo svoju sudbinu, a kako se ona, dok je bila zdrava, uvijek pribojavala da će ostati u invalidskim kolicima jednog dana. Njena sudbina, kako se izrazila, nije znala da li se ona boji ili u stvari želi invalidska kolica, koja je u konačnici i dobila. Odmah mi je bilo jasno da se ovdje radi o štetnom obrascu prihvaćanja odgovornosti za nemile događaje, pa sam odlučio pogledati tko je ta Ana i o čemu priča. Ajoj, zaista sam otvorenog duha pogledao određen broj njenih videozapisa i na civiliziran i konstruktivan način pokušao sudjelovati u raspravi na njenom profilu i drugdje, postavljajući dodatna pitanja. I shvatio sam, odnosno saznao, da je Ana od nekolicine autora koji su napisali svoju knjigu sazdala jednu fantastičnu priču. Da me ne shvatite krivo, pod fantastičnu ne mislim izvrsnu, već prepunu fantazija. Priču u kojoj bolest nije problem. Štoviše, tome se trebamo zahvaliti, jer je ona dio jedne veće slike koja nas vodi u ekspanziju. Priča je to u kojoj smrt nije problem, jer duša pokojnika je tako htjela, a mi smo, dok smo bili duša, prihvatili tu njenu želju ili odluku. Priča je to u kojoj je potrebno visoko vibrirati sa onim što želimo, posao, novac, zdravlje, partner, partnerica, i ući ćemo u realnost u kojoj se upravo to događa. Tako je ona, navodi jedan primjer, visoko vibrirala i ušla u realnost u kojoj je jedan prozor bio otvoren, a inače je u normalnoj realnosti, recimo to tako, uvijek zatvoren. Međutim, kada je Ana kazala da u ovo ne treba ići sa umom, razumom, logikom, tada sam ja, moram priznati, izgubio nadu da ću ikada shvatiti ovo o čemu ona priča, a i počeo sam dobivati uvrede na profilima. Moje slobodno vrijeme približilo se kraju, a i u to vrijeme doktor Herman Vukušić je inicirao preispitivanje
djelovanja Ane, prilikom čega su isplivali brojni detalji koji demotiviraju da nastavim u ovom smjeru i uopće da sve ovo skupa shvaćam ozbiljno. Stoga sam se ja odlučio vratiti u realnost i upravo to je moj zaključak. Smatram da se ovdje radi o setu obrambenih mehanizama i to nezrelih obrambenih mehanizama kao što su negiranje, iskrivljavanje, bijeg od realnosti, koji su dugoročno štetni za psihičko zdravlje pojedinca. Naime, nezreli obrambeni mehanizmi mogu biti korisni, ali kratkoročno. Ako se osoba nalazi u nekoj kriznoj situaciji, oni naprosto joj mogu omogućiti da to preživi, ali na duže staze oni su apsolutno štetni. Jer današnji čovjek materijalno i duhovno potpuno osiromašen, više nego ikada je sklon bijegu od realnosti, a upravo virtualne društvene mreže njegova su prva instanca. Stoga, dragi moji ljudi, osobito sljedbenici, budite oprezni. Ja znam da će sada mnogi me popljuvat, nazivat kakvim pogrdnim nazivima, tipa glup sam, jadan sam, treba me žaliti, seksualno sam nezadovoljen. Jedna je čak napisala da ja mislim kako sam jako pametan zato što sam muško. Iz koje ta realnosti dolazi. No gađajte slobodno, ako vam je tako lakše opravdati vašu sljedbu. Ja nastavljam, kao što vidite i kao što možete na mojim objavama vidjeti, živim to i prije, živim realnost, nastavljam u realnosti, a vi zamišljajte život. Vi živite u meditaciji, u iluziji, u vorteksu i svakako na virtualnim društvenim mrežama. I ne zaboravite svaku Aninu sliku sa Todorićkom ili sa krstarenja i druge obasipati lajkovima. Ona će vam na tome biti jako zahvalna. I za kraj bi još citirao, odnosno parafrazirao, jer nemam ovdje taj tekst, ali mislim da ću biti poprilično točan, poznatu umirovljenu psihologinju, sveučilišnu profesoricu Mirjanu Krizmanić, koja je u intervjuu s kraja prošle godine, a mislim da je bio povodom, nemojte me sad uzeti za riječ, Aninog gostovanja, odnosno sudjelovanja u emisiji Život na vagi, u kojoj je ona trebala motivirati sudionike, ali iz te emisije, odnosno iz tog priloga, evidentno je da je ona demotivirala sudionike, jer, što je nečuveno, vrijeđala ih je javno i svoje probleme je stavljala iznad njihovih problema, što je u pokušaju da na nekoga utječete nečuveno. Dakle, da se vratim na spomenutu profesoricu, rekla je, kada bi vam netko rekao da je jako nesretan, a vi mu na to odgovorite, čuj, sreća ti je stvar tvoje odluke.
to bi bilo krajnje neprofesionalno, okrutno i glupo u konačnici. Nadri liječnici, nadri terapeuti imaju najviše sljedbenika. Upravo zato jer, kaže profesorica, jer govore ono što je u srži netočno, ali zvuči jako lijepo, jer ljudi vole ići linijom manjeg otpora. Inače, iza mene je Castletown House, poznati irski povijesni lokalitet s početka 18. stoljeća u Selbridgeu pokraj Dublina. Odatle vam šaljem